Pored uređaja čije recenzije možete čitati u Bagu, vrlo često nam u ruke dospio i inženjerski primjerci. Dakle, gotovo dovršeni prijenosnici, grafičke kartice, monitori i slično, koje nam ustupe da bi dobili nekakav osjećaj o tome kako će izgledati finalni proizvod, koji se najvjerojatnije neće pojaviti još mjesec, dva u našem časopisu. O inženjerskim primjercima u principu i ne pričamo u Bagu, niti o njima pišemo, jer je, baš kao što smo rekli, riječ o poludovršenim primjercima o kojima se ne može donijeti konačan sud. Oni dobro dođu da dobijete osjećaj primjerice kako je nekakav prijenosnik dizajniran, kako je oblikovan, ali vrlo često imaju nekakve mane, jer, kao što sam rekao, radi se o ne baš posve dovršenim proizvodima. Ovaj Acer Aspire Ultrabook S5 jest inženjerski primjerak, ali zašto je on zapravo zaslužio da o njemu pričamo ako o drugima nismo pričali? Iako je riječ o inženjerskom primjerku, ovo je zapravo 99% dovršen proizvod, a ističemo ga iz dva razloga. Prvo, zato što je riječ o najnovijem Ultrabooku u kojem će se naći procesor Ivy Bridge, a drugo, da istaknemo način na koji je Acer riješio nekakve probleme o tome kako zapravo od jednog vrlo, vrlo tankog ultrabooka napraviti upotrebljiv. Dakle, kako istovremeno imati vrlo tanak uređaj i upotrebljiv uređaj. Ja ću sada ovaj prijenosnik uzeti u ruke i na trenutak ga zatvoriti i probati se sakriti iza njega. Nije da se mogu sakriti iza običnog prijenosnika, ali iza ovog ultrabooka je to nemoguće. Na najdebljem dijelu šasije ovoga prijenosnika, dakle tu negdje, on je debeo svega 15 mm. U 15 mm neće stati primjerice Ethernet, Ethernet konektor je puno deblji od 15 mm, i neće stati još puno stvari. Na prvi pogled bi rekli, sa ove strane prijenosnika imamo samo konektor za slušalice, sa ove strane se jedva smjestio nekakav čitač SD kartica, sprijeda nema apsolutno ništa, i rekli bi, vragu nema ni straga ništa. Pa gdje su USB-ovi, gdje je tu sve? Šta se uopće može raditi sa tim S5? E pa Acer je tu pribjegao jednom vrlo, vrlo zgodnom triku i vrlo jedinstvenom triku. Sa desne strane tipkovnice nalazi se jedna tipka koju kada stisnete, cijeli ovaj donji dio prijenosnika se otvori i dobijete pristup HDMI konektoru, dva USB konektora i Thunderboltu. Ovo je u biti prvi ne-Apple prijenosnik na kojem možete naći Thunderbolt konektor. Dakle, ako vam ovi svi konektori nisu dosta za najnovije periferije, primjerice nekakav brz tvrdi disk, nekakav Thunderbolt monitor vanjski, možete iskoristiti ovaj konektor. Kada radite s prijenosnikom, on može biti ovako otvoren na stolu, može biti zatvoren. Kada vam konektori zatrebaju, samo ga otvorite. Istovremeno, u ovom zadebljanom dijelu se nalazi i baterija. Tako da bi se moglo reći da je u ovom kućištu debljine 15 mm Acer uspio strpati zaista puno. Pored 13-inčnog ekrana, tu se unutra nalazi SSD, jedna vrlo pristojna tipkovnica za prijenosnike ovakvih gabarita, veliki touchpad, i u biti sve ono što bi očekivali od nekog puno debljeg prijenosnika i sve ono što zapravo ne bi očekivali na ultrabooku koji je ovako tanak i ovako lagan. Naime, cijeli ovaj ultrabook, njegova masa je 1150 grama. Što je blago rečeno smiješno. Jer su to gabariti i masa u kojima ste do prije par godina mogli naći samo sub notebooke koji su bili daleko sporiji i daleko neugodniji za rad.